od velike pomoći su i psi mješanci koji odnedavno pomažu vatrogascima u njihovom radu. Predlažem da pogledamo kako to izgleda. Psi u vatrogastvu postoje već, možemo reći, sad 5. godinu. Sve je krenulo iz Opatije gdje sam ja sa svojom kujom Rain krenuo prvi u obuku za takvu vrstu školovanja. Sparke je najnoviji, najmlađi naš član tima. Položio je licencu za traženje nestalih u ruševini i u šumi i upravo je on primjer toga da nije bitno da li je pas čistokrvni ili križanac ili bilo koji, bitno je samo ako se vlasnik odluči na rad s njim. U svom matičnom društvu DVD-u Kras Šapjane sam od 2004. godine. Sad već 1,5 godinu treniram sa Sparkijem. Super to prihvaća jer je živahnog karaktera, eto, voli aktivnost i posebice voli hrenovke koje dobiva za nagradicu za uspješan pronalazak. Tatu mamu osobno nisam upoznala, ali eto, čula sam da je križanac između maltezera i zapadnoškotskog terijera, tako da evo nastalo ovo čupavo čudo i jedini je u vatrogastvu križanac, tako da eto, po tome smo posebni. Iako je malen, zavlači se svuda, uporan je nevjerojatno. Treniramo minimalno 2 puta tjedno traženje, 1 put tjedno poslušnost. Treniramo na području cijele Hrvatske, stvarno od Slavonije do Međimurja, Istre, Dalmacije. Prošle godine smo sudjelovali stvarno svuda, bili smo diljem Hrvatske 30-ak puta, a gostovali smo i u susjednim zemljama, Mađarskoj, Italiji, Sloveniji, ima nas svuda.